Počinje Dnevnik, poštovani gledatelji, dobro vam večer. Prve subote proljeća tradicionalno se obilježava Dan Narcisa. Cilj ove akcije je podizanje svijesti o važnosti preventivnih pregleda u svrhu ranog otkrivanja raka dojke i posljedično smanjenja smrtnosti. Tradicionalno Dan Narcisa obilježen je i u Vinkovcima. Cilj je da pojednostavimo otkriti rak dojke u što ranijoj fazi i postići potpuno izlječenje. Svečanom proslavom u dvorcu Elce gradski muzej Vukovar obilježio je 75 godina od otvaranja prvog stalnog postava, a dugogodišnjoj ravnateljici muzeja Ružici Marić bio je ovo i svojevrsni oproštaj s obzirom da je pred njom odlazak u zasluženu mirovinu. Općina Jarmina za svoje mališane organizirala je zabavnu predblagdansku radionicu. 50-ak mališana uživalo je u bojanju i ukrašavanju uskrsnih jaja. Noćas pomičemo kazaljke na satu za 1 sat unaprijed. Ljetno računanje vremena počinje u 2 sata kada kazaljke pomičemo na 3 sata. Prve subote proljeća tradicionalno se obilježava Dan Narcisa. Cilj ove akcije je podizanje svijesti o važnosti preventivnih pregleda dojki u svrhu ranog otkrivanja raka dojke i posljedično smanjenja smrtnosti. U svijetu je zabilježeno više od 2 milijuna novih slučajeva raka dojke te oko 700 tisuća smrti od istog. Prema posljednjim objavljenim podacima u 2020. godini u Vukovarsko-srijemskoj županiji oboljelo je 100 žena, a umrlo 40. S ciljem podizanja svijesti žena o potrebi odlaska na redovite preglede dojki s ciljem učinkovitije prevencije raka dojke, Zavod za javno zdravstvo Vukovarsko-srijemske županije i Liga protiv raka Vinkovci i ove su se godine uključili u obilježavanje Dana Narcisa, a javno zdravstvena akcija održana je u središnjem Vinkovačkom parku. Svake prve subote proljeća tradicionalno se obilježava Dan Narcisa, a stručci ovih proljetnica koje se dijele ženama imaju za cilj podići svijest o važnosti preventivnih pregleda dojki u svrhu ranog otkrivanja raka dojke. Od raka dojke oboljeva sve više žena, a kako se životni vijek produžava, očekujemo da će ih oboljevati sve više i više. Prema najnovijim podacima u Hrvatskoj je u 2020. godini oboljelo 2869 žena od raka dojke, a od toga u našoj županiji njih stotinu. Samo u 2020. godini u Hrvatskoj od raka dojke umrlo 711 žena, od čega u našoj županiji njih 40. Stručnjaci kažu, ove brojke moraju se još smanjiti. Od početka provedbe nacionalnog programa ranog otkrivanja raka dojke, a sada je njemu 17. ulazimo u 17. godinu, cilj je bio smanjiti smrtnost od raka dojke i u Hrvatskoj se u zadnjih 6 godina bilježi pad smrtnosti gotovo za 25%. To je, ističe Krešić, zasluga kako nacionalnog programa, tako i bolje dijagnostike i liječenja ove kronične nezarazne bolesti. Cilj je da pojednostavimo otkriti rak dojke u što ranijoj fazi i postići potpuno izlječenje. Uzrok nastanka raka nije poznat, ali prema studijama postoji povezanost nastanka raka dojke s nekim rizičnim čimbenicima. Primjerice dob, pojava raka dojke u bližoj obitelji, rana prva menstruacija ili kasna menopauza, odgađanje rađanja i manji broj poroda, pretilost i fizička neaktivnost te naravno nezdrave životne navike. Borimo se na način da podižemo svijest svim stanovnicima Hrvatske, to od najranije dobi, o tome da je bitno pomoći sebi na način da čuvamo svoje zdravlje. A kako to učiniti? Na način da se držimo zdrave prehrane, da vodimo brigu o svojoj tjelesnoj težini, o tjelesnoj aktivnosti, isto tako za one koji su starije dobi da se odazivaju i na redovite liječničke preglede. Stoga, ako na vaše kućne adrese pristigne poziv na preventivni pregled, bilo koje vrste, nemojte ga zanemariti, jer možda baš on može napraviti razliku između zdravlja i bolesti, između života i smrti.
Gradski muzej Vukovar ove godine obilježava 75 godina od otvaranja prvog stalnog postava 1948. godine u zgradi diližansne pošte. Svečana proslava održana je u dvorcu Elcu uz brojne uzvanike, među kojima je bila i ministrica kulture i medija Nina Obuljen-Koržinek. A dugogodišnjoj ravnateljici muzeja Ružici Marić bio je ovo i svojevrsni oproštaj od ustanove na čijem je čelu provela 30 godina, s obzirom da je pred ovom poznatom Vukovarskom muzealkom odlazak u zasluženu mirovinu. Malo koja kulturna ustanova u svijetu ima tako turbulentnu i slavnu prošlost, a koju je ponajviše obilježio vrtlog rata, progonstvo i na koncu povratak kući. Danas u Vukovarskom muzeju s ponosom mogu reći kako su ostali stožerna ustanova kulture više od 70-ljeća. Muzej je kroz sve to vrijeme prošao nekoliko turbulentnih razdoblja da bi evo od tog osnivanja pa do danas bio potpuno razrušen, gdje su i muzealci i muzejske zbirke bili zbirke otuđene, a muzealci u progonstvu, no ipak evo svim naporima i Vlade Republike Hrvatske i Ministarstva kulture i svih onih koji su sudjelovali u obnovu Vukovara, vratili smo se i mi kao muzealci, vratili se u dvorac Elc, doživjeli smo njegovu obnovu i postavljanje stalnih postava. Gradski muzej Vukovar ove godine obilježava 75 godina od otvaranja svog prvog stalnog postava 1948. godine u zgradi diližansne pošte u baroknom središtu grada. Akt o utemeljenju donesen je 1946. godine donacijom doktora Antuna Bauera. Osim obilježavanja značajne godišnjice rada muzeja, dugogodišnja ravnateljica Ružica Marić proslavila je svoj skori odlazak u mirovinu, a gradonačelnik Penava uručio je odluku o imenovanju na mjesto savjetnice za kulturu u gradu Vukovaru. Penava istaknuo kako je izrazito ponosan na rad muzeja od njegovog osnutka pa sve do danas. Činjenica je da je u ovom muzeju pohranjeno sve ono zapravo što Vukovar je, i to najbolje vam možda govori primjer prakse gdje mi evo putem odjela ureda gradonačelnika, gdje su djelatnici osmislili da zapravo svaki novi građanin grada Vukovara, između ostalog uz pozdrav gradonačelnika, dobije obavezno i besplatnu ulaznicu u gradski muzej. Svojim dolaskom svečano su uveličali mnogobrojni gosti i suradnici, među kojima je bila i ministrica kulture i medija Nina Obuljen-Koržinek, koja se osvrnula na važnost i značaj muzeja za cijelu Hrvatsku, ali i na vrijednu kulturnu baštinu ovog kraja. Ovaj muzej je simbol puno toga. U prvom redu je simbol stradanja u Domovinskom ratu, ali i simbol vjere da se može vratiti život, da se može obnoviti ono što je bilo uništeno. Tomu je svakako, naglašava ministrica, doprinjelo dobro poznato zajedništvo. Svi oni koji su zajedno s ovim muzejem, i kolege muzealci, i stručnjaci, i naravno Ruža Marić kao simbol, ali i građani koji su vjerovali da će se vratiti i kad su se vratili počeli se ovdje okupljati, svi su oni doprinijeli da ovaj muzej bude pravo sjedište života, sjedište kulture, baštine i jedna od onih institucija koja grad Vukovar čini tako posebnim. Prigodnim riječima obratio se i zamjenik Vukovarsko-srijemskog župana Franjo Orešković, te se zahvalio djelatnicima na radu i trudu, naglasivši kako je Gradski muzej Vukovar jedan od najistaknutijih simbola grada na Dunavu, Vukovarsko-srijemske županije, ali i cijele Lijepe naše. Naravno, to nije došlo preko noći. Bilo je uspona i padova, bilo je teških i bolnih trenutaka Domovinskog rata, progonstva, povratka u razrušeni grad, ali zahvaljujući vama uzdigao se kao feniks iz pepela. Gradski muzej Vukovar sve je prebrodio, izdigao se i stasao u značajnu kulturnu instituciju koja se može mjeriti s muzejima diljem Europe, a to dokazuje i nagrada koju su dobili 2016. godine kao najbolji europski muzej.
Iz Vukovara ćemo sa sljedećom temom u Jarminu, čiji najmlađi mještani s nestrpljenjem čekaju Uskrs. Osvjedočili smo se tomu na radionici koju je za njih organizirala općina Jarmina, a 50-ak mališana uživalo je u bojanju i ukrašavanju uskrsnih jaja, koja su, kako su nam rekli, morala biti što šarenija, da ih uskrsni zeko lakše pronađe. Mali su se Jarminčani na radionici koju je za njih organizirala općina iskazali u bojenju i ukrašavanju uskršnjih jaja. Bila je to prilika da pokažu što znaju, ali i nauče nešto novo. Ovdje sam sa udrugom katoličkih izviđača Jarmina i došli smo ovdje malo na radionicu kako bi se družili s djecom i napravili neke božićne, točnije uskršnje ukrase. Melani inače voli slikati, a ova joj radionica bila prilika za upoznavanje novih tehnika. Pa ovdje mi je to najzanimljivije raditi one piliće, to motanje i vezanje, a ovako inače u slobodno vrijeme ja isto volim crtati i ono od malena me zanima neke kreativne radionice. Vesela i pričljiva osmogodišnjakinja Ana također je uživala na radionici. Ja sam ovdje došla da se zabavim i da se družim sa nekim drugim koga još ne znam i da se svi lijepo zabavljamo i bojamo i crtamo i sve što radimo. Otkrila nam je i kako doživljava najveći katolički blagdan, Uskrs. Pa po meni je Uskrs najveći kršćanski blagdan zato što bojamo jaja i pravimo i crtamo na jajima i tako. A vjeruje li uskršnjeg zeca? Da. Bitno je, kaže, da nju ne preskoči, a što će donijeti ne zna. Pa za sad nemam baš želju, ali volila da mi donese pidžamu za ljeto. Voditeljica radionice Snježana Crčić pojašnjava. Radionica je prilagođena tako da svim uzrastima djece bude zanimljiva. Imamo od crtanja, bojanja do izrađivanja dekupaž tehnike, ukrašavanja pisanica, izrađivanje pilića od vune. Dodala je i kako su ovom radionicom željeli malo pokrenuti djecu, izvući ih svojih soba i potaknuti na druženje i kreativnost. Ako je suditi prema veseloj i razigranoj atmosferi na radionici, organizatori su u svom naumu i uspjeli. Noćas pomičemo kazaljke na satu za jedan sat unaprijed. Ljetno računanje vremena počinje u 2 sata, kada kazaljke pomičemo na 3 sata. Iako se već godinama govori da prelasci s ljetnog na zimsko računanje vremena i obrnuto više nemaju nikakvog smisla i da se ta praksa treba ukinuti, od toga se za sada odustalo. Jer zemlje Europske unije nisu se mogle dogovoriti koje bi jedinstveno vrijeme odabrale. Bilo kako bilo, noća spavamo sat vremena kraće, no zato nas očekuje više dnevnog svjetla. Kazaljke na satu uskoro ćemo pomaknuti za 1 sat naprijed. Mnogi građani loše reagiraju na ove promjene. Mi ćemo provjeriti jesu li među njima i Vinkovčani. Smeta li vama ta promjena sa prelaska jednog vremena na drugi? Pa ne baš, nemam pojma. Ne osjetite onako nenaspavanost, pošto ćemo sad spavat kraće? Pa ne, u redu, što nemam pojma. Ne, lijepo je, bit će duži dan. Pa mislim da je naš stav najvažnija, ne sa promjena vremena. Onako kako se ti postaviš u danu, tako će ti biti. Da vama smeta ta promjena? Ne, ja baš volim da se promijeni. Ako je suditi prema odgovorima naših slučajnih ispitanika, Vinkovčanima uglavnom ne smeta prelazak na ljetno računanje vremena. Pretpostavljamo da je to zato jer svi mi uglavnom bolje reagiramo na dnevno svjetlo, a ono će pomicanjem kazaljki 1 sat unaprijed sada trajati duže. Brzo se prilagodite? Ma da, u mirovini. Sve jedno vam je, ljetno ili zimsko računanje? Više alarm ne radi. Vam bolje ovo ljetno računanje ili zimsko? Pa ne znam što bi rekla. Najvjerojatnije sada zbog nekih radova ovo ljetno, ali nekom nešto paše, ne znam. Ljetno vrijeme uglavnom svima više odgovara, no neki stručnjaci upozoravaju kako je za naš biološki sat ipak bolje zimsko računanje. Iako se već godinama govori o tome da bi trebalo ukinuti ljetno i zimsko računanje vremena i uvesti jedno jedinstveno, to se izgleda tako skoro neće dogoditi. Jer zemlje Europske unije ne mogu se dogovoriti. Jedni bi ostali na zimskom, jedni na ljetnom računanju, a tu onda postoji bojazan da će nastati prevelika razlika u vremenskim zonama. Nama. Jel bi vi htjeli da se to uvede jedno jedinstveno vrijeme, da više nema pomicanja? Bi. Zašto? Pa mislim da se to ujednači za cijelu Europu, ne bi bilo loše. Ali ne možemo mi puno utjecati, ja mislim. To ipak neko drugi odlučuje, jel?
a drugi nikako da se odluče. U ovom stoljeću 14 zemalja je odustalo od mijenjanja vremena. Od toga su 4 zemlje u Europi: Island, Bjelorusija, Rusija i Turska. Svi ostali za sada su, čini se, odustali jer ne znaju koje računanje vremena odabrati. I dok liječnici kažu da je za ljudski organizam bolje zimsko računanje, drugi smatraju da je bolje ostati na ljetnom vremenu. Kao razloge navode promjenu životnih navika. Većina građana počinje raditi u 8 ili 9 sati, što znači da rade do kasno poslije podne, pa im povratkom s posla ostane više vremena za provesti na dnevnom svjetlu. Jer kazaljke, to je nešto, kako bi rekao, neka glupost. Da oni sad to mijenjaju, ajmo ovamo, ajmo onamo, pa se vraćaš nazad, teško je to privitnici. Bi bilo ostane ljetno ili zimsko vrijeme? Pa ovo. Ljetno? Da, da. Da bude ono, ranije se ustaješ i da bude jedno ustavljeno vrijeme i gotovo. Iskreno ljetno. Ljetno, zašto? Pa svatko voli više kad je svjetlo i kad je više dana. Više dana i više svjetla nesumnjivo će biti sve do kraja ljeta, kada će se dan osjetno skraćivati. A onda nas u listopadu čeka još jedno aktualiziranje teme o vremenskim zonama i potrebi ukidanja dva vremenska računanja. No do tada uživajte u suncu i dnevnom svjetlu. I ne zaboravite noćas pomaknuti kazaljke. A kada kazaljke večeras pokažu 20 sati i 30 minuta, u Vinkovačkoj pješačkoj zoni ugasit će se rasvjeta i bit će ugašena narednih sat vremena. Naime, grad Vinkovci se priključuje akciji Sat za planet Zemlju, koja se održava diljem svijeta u isto vrijeme s istim ciljem. Podizanjem svijesti o klimatskim promjenama, održivom razvoju i racionalnom korištenju prirodnih resursa i energije. U akciju se mogu uključiti i svi zainteresirani pojedinci, tako što će na sat vremena ugasiti rasvjetu u svojim domovima i u dvorištima. I bilo je ovo sve u dnevniku prije odjave. Podsjećamo na vijesti koje su obilježile dan. Prve subote proljeća tradicionalno se obilježava Dan Narcisa. Cilj ove akcije je podizanje svijesti o važnosti preventivnih pregleda u svrhu ranog otkrivanja raka dojke i posljedično smanjenja smrtnosti. Tradicionalno Dan Narcisa obilježen je i u Vinkovcima. Cilj je da pojednostavimo, otkriti rak dojke u što ranijoj fazi i postići potpuno izlječenje. Svečanom proslavom u dvorcu Elce gradski muzej Vukovar obilježio je 75 godina od otvaranja prvog stalnog postava, a dugogodišnjoj ravnateljici muzeja Ružici Marić bio je ovo i svojevrsni oproštaj s obzirom da je pred njom odlazak u zasluženu mirovinu. Općina Jarmina za svoje mališane organizirala je zabavnu predblagdansku radionicu. 50-ak mališana uživalo je u bojanju i krašavanju uskrsnih jaja. Noćas pomičemo kazaljke na satu za 1 sat unaprijed. Ljetno računanje vremena počinje u 2 sata kada kazaljke pomičemo na 3 sata. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja dnevnika. Od ekipe informativne redakcije do sutra. Doviđenja.